Vraćamo se domaćim temama. U Trebinju je održana međunarodna konferencija o klimatskim promenama pod nazivom Klimatske promene, rizici i zajedničko delovanje u regionu. Stručnjaci iz regiona na konferenciji u Trebinju predstavili su rezultate istraživanja o klimatskim promjenama, a nažalost situacija nije nimalo dobra kada je u pitanju ono što nas očekuje u budućnosti. Ono što nije dobro da se dalje očekuje povećanje temperature u cijelom regionu, problemi sa sušom, problemi sa poplavom, problemi sa šumskim požarima. Nauka pokušava da i dalje da nađe najbolji odgovor kako da se problemima prilagodimo na takva stanja i kako da brzo reagujemo, da imamo što manje štete i posljedice. Tako kažem, mislim da je to jako dobro da su stručnjaci i regiona ujedinjeni i da te svoja istraživanja prezentiraju javnosti. Kako je istaknuto na konferenciji, međunarodna istraživanja su utvrdila da su Republika Srpska i BiH u globalnom povećanju emisija utjecali sa svega 0,1% i da trpe posljedice klimatskih promjena prouzrokovane u visokotehnološki razvijenim zemljama. Naš cilj je ove konferencije, kako se adaptirati na nešto što trpimo. Znači, to je evidentno. Mi trpimo posljedice klimatskih promjena. Mi njih ne možemo uništiti, ne možemo ukinuti. Znači, mi moramo se prilagođavati ovom vremenu koji će biti ispred nas. Mi ne znamo naredna godina kakva će biti. Da li će biti poplave, da li će biti suše, da li će biti požarišta. Zbog klimatskih promjena ove jeseni i zime mogu se očekivati veće temperature u odnosu na prethodne godine.